VC Hacker, danas imamo jednu, ovo nisam snimao na kanalu, FIFA 365 svičice. Ja sam otvorio pakovanje već, ovo će malo da bude brži video jer nemam memorije mnogo puno na telefonu. Znači prvo krećemo od Ramon Abila iz Argentine, iz igre za Kai. Kabio, ne znam kako će čita. I duplikat Fablan, ne znam kako se čita, Ruz. Evo. I ovaj Frendaniho, ne znam kako se čita, ne znam, neću ni da ga pročitam. Evo, vidite, iz Brazila, gdje ne znam koji tim. I Franger, uvjerite, Franger, iz Brazila isto, ne znam, nije ovaj koji je tim. I Stevan Jovetić, Stevan Jovetić, iz ne znam koje zemlje ovo, vidite iz kog tima. Pa, to je to od ovog klipa, od ove kesice FIFA 365. Pa, ciao.